Sutra, s početkom u 11 sati, zakazana je konstituirajuća sjednica Dubrovačkog gradskog vijeća. Situacija neizvjesna, jer HDZ-ovci 11 ruku za njihovog kandidata za mjesto predsjednika nemaju osigurano. Mi smo već rekli da nećemo podržati zapravo predsjednika gradskog vijeća, na tome ćemo i ostati, bez obzira o kandidati zapravo HDZ-a, bez obzira na to što se zapravo sad počelo i pojavljivati sa ovim zadnjim objavama od kandidacijske liste Ivice Roka, bez obzira što se to nekako počelo pojavljivati da smo mi u nekakvim dogovorima, potajnima i tako dalje, mi smo jasno i glasno rekli da nećemo podržati, a zapravo nam ostaje sutra onda vidjeti hoće li biti tih 11 ruka dovoljno da se i konstituiramo. A HDZ-ovci ne mogu računati ni na vijećnike s nezavisne liste Ivice Roka. Mi mislimo da će se ipak konstituirati, ali naša lista, znači naša dva vijećnika sigurno neće podržati nikoga iz HDZ-a. Prvenstveno, evo recimo iz razloga toga što je znači, nositelj liste za gradsko vijeće Zrinka Raguž na kraju uopće ne ide u gradsko vijeće. I tako da to smatramo nekim zavaravanjem svih birača. Naprimjer, evo da smo mi umjesto gospodina Ivica Ruka postavili nekoga drugoga, to bi ispalo da smo prevarili apsolutno svih što se tiče nas ne dolazi u obzir, tako da gledamo to i za stranu HDZ-a i ne možemo podržati nikoga. Za HDZ-ovog kandidata neće glasati ni SDP-ovih dvoje vijećnika. Mislim da će se vladajući dogovoriti za većinu, to su neke stvari koje se pojavljuju ovako u javnosti, međutim mi dalje ne znamo, tako da ćemo mi u biti saznat kada i svi drugi sutra na sjednici. Ipak, dvije ruke koje HDZ sigurno ima su one Dustrine, no Željko Raguž u uspjeh konstituiranja vijeća nije siguran. Pa to ćemo vidjeti sve sutra na samoj sjednici. Nadam se da hoćemo jer smatram da je to dio jedne političke korektnosti. To ni ipak ni rebalans proračuna, ni proračun gdje netko može biti nezadovoljan sa nekim projektima za koje smatrao da bi trebale biti unutra, pa nisu, pa zbog toga ne glasaju za tako nešto. Ovdje imamo stranku koja je, volili mi to ili ne, postigla najbolji uspjeh, najveći broj mandata i s pravom imaju pravo predstaviti svoju osobu kao predsjednika gradskog vijeća. Mosto Maro Kristić pak poziva na razumnost. Mislim da u najmanju ruku svi mi koji participiramo u ovom sazivu gradskog vijeća smo dužni dubrovačkoj javnosti pojasniti razloge ukoliko ćemo podržati čin konstituiranja, odnosno ukoliko nećemo. Znači dubrovačka javnost treba od svakog od nas čuti odgovore zašto to radimo, odnosno zašto to ne radimo. A što će se sutra dogoditi, to ćemo vidjeti. A da će sutrašnja sjednica biti zanimljiva potvrđuje i činjenica kako u vijeće ulazi Perovićan. Otkrio je tko još iz DDS-a postaje gradski vijećnik. Vi ste vjerojatno informirani da je gospodin Lukša Matušić zbog nespojivosti funkcija stavio svoj mandat u mirovanje, da je također doktorica Sanja Mlinarić-Vrbica iz osobnih razloga stavila svoj mandat u mirovanje, što sam ja praktički govorio tijekom kampanje jer njezin fokus su pacijenti i Dubrovačka opća bolnica i predsjedništvo stranke donijelo odluku da će ih zamijeniti u gradskom vijeću profesor Jasmin Deraković, profesor u Dubrovačkoj gimnaziji i dubrovačka poduzetnica Slavica Grkeš. Prema tome oni će sa mnom činiti klub vijećnika DDS-a u narednom razdoblju. No, Vičan kaže, ne mora značiti da će on u vijeću dugo sjedati. Neće biti burno, pitanje koliko ću ja biti u gradskom vijeću. Sutra ću naravno doći jer rezultati izbora me na to prisiljavaju, da tako kažem. I mi ćemo nazočiti skupštini, odnosno sjednici gradskog vijeća. Imamo svoje stavove koje će javno sutra znati. Konstituirajuću sjednicu Gradskog vijeća grada Dubrovnika možete pratiti uživo na programu, ali i službenoj Facebook stranici Dubrovačke televizije sutra od 11 sati.